Da li je istina da je januar mjesec najduži, konkretno kada mislimo na financije? Što se mene lično tiče, nije. Ja, jednak mi je januar, februar, bilo koji mjesec, samo ko radiš. Jeste. Kako za koga, za nekog jeste, za nekog nije? Pa, kako da vam kažem, najduži u tom financijskom smislu, jer ljudi za praznike to para što su imali djelimično, zapravo većim dijelom potroše i onda do kraja mjeseca razvlače onaj mali ostatak. Najduži zbog troškova, zato što se potroši za novu godinu, za Božić, tako da su, ima dosta ovih vjerskih praznika i zato je težak mjesec. Uvijek bio. Uvijek potroši se ko praznika i onda čekaj. Platu februar. A to se već zna. Kod većine, to se već zna. Pa, da, otprilike tako je. Svaki misli. Pa, ne bih rekla. Ne bih rekla. Kako za koga, kako ko potroši? Pa to je uobičajeno. Mi smo naučili malo potrošiti, više, ali uobičajeno. Nije baš nešto naročito teško. Pa, mi nije baš. Odlično je prošlo. Jeste, normalno, zbog praznika, Nova godina, Božić i ostalo. Pa mislim da jeste. Jeste, zato što imamo dosta tih praznika. Ali dobro, penzije su u sredini mjeseca, pa onda možemo da, bar penzioneri, ne znamo i ostali kako se snalaze za to, ali uglavnom, najduži mjesec jeste. Pa jeste! Tako kažu. Pa nije. Kako kom?